danas nam Bog govori o jednoj važnoj stvari, a to je: znamo li što znači biti katolik? Što znači biti kršćanin? Da bismo razumjeli što znači biti kršćanin, katolik, morali bismo razumjeti tko je Isus Krist i što je evanđelje. Isus Krist je najvažnija vijest u ljudskoj povijesti. Mi to možemo lako danas razumjeti, shvatiti. Danas nam je potreban dodatni napor da bismo to mogli ostaviti prostor toj vijesti o Isusu Kristu, jer naše su uši i naš razum prebukiran sa bezbroj vijesti. Ogromna većina tih vijesti i informacija koje primamo su potpuno beskorisne. Neke su štetne i uznemirujuće. Ali jedina važna vijest u našem životu, dovoljna da budemo sretni, da budemo vječno sretni, je da je Isus Krist Mesija, Sin Božji, koji je sišao na zemlju i umro za spasenje baš svakog čovjeka. To je najvažnija vijest za svaku sudbinu. Da je Bog platio tvoju i moju sreću svojom krvlju, visokom, najvišom mogućom cijenom, da je sišao s neba i da želi ući u svačiju sudbinu i svačiji život. Vijest koja nam donosi tu istinu zove se radosna vijest ili evanđelje. A biti katolik znači sudjelovati u tom pothvatu Božijem. Bog je svojom žrtvom na križu otvorio nebo svim ljudima, a biti katolik, biti kršćanin znači sudjelovati u tom Božijem djelovanju, toj Božjoj misiji. Kako kaže knjiga Otkrivenja: evo stojim na vratima i kucam. Ako tko čuje moj glas i otvori vrata, ući ću k njemu i večerati s njim i on sa mnom. Svemogući Bog kroz cijeli život svake osobe, svakog čovjeka želi ući u njegovu sudbinu i njegovo srce. I ponizno stoji pred vratima njegova srca i čeka da ga čovjek pusti. Bog toliku ljubav ima prema čovjeku. Što je najveća tragedija? Najveća tragedija je proživjeti cijeli život, a ne otvoriti vrata svoje sudbine i svoga života Bogu. Posljedica zatvorenosti Bogu je propast. Učinak zatvaranja srca Bogu je sigurna propast. I nas i djece naše, svakoga koji ne otvori svoju sudbinu Bogu. Prije ili kasnije postaće žrtva bakterija, virusa, boleština, nesretnih okolnosti, odnosno smrti. I završit će poput životinje. Još gore, jer čovjek bez Boga je na razini svakog cijelog drugog svijeta propadljivog i prolaznog. Nešto malo zaiskrimo života, nešto se malo upoznamo i zavolimo i nestanemo poput poljske trave. Ukoliko ne otvorimo srce svemogućem i divnom Bogu koji je došao i platio strašnu cijenu da bismo mi vječno bili zajedno i vječno bili sretni. Biti katolik znači na tu Božju ponudu, tu Božju ljubav, tu istinu o Božjoj ljubavi proširiti i u druge ljudske sudbine i u druge ljudske živote. Isus stoji na vratima srca i kuca, a zadaća katolika, zadaća kršćanina je da privoli ta srca koja su tolika zatvorena Bogu, da se otvore Bogu. Zašto? Radi njih i radi djece njihove, radi njihovog spasenja. To otvaranje srca Bogu neće uvećati Boga, nego će čovjek koji pusti u Boga spasiti život i spasiti život onih koje najviše voli. Ivan Pavao II. 78. godine Karol Wojtyla, koji je postao papa, Ivan Pavao II. Prva rečenica koju je izgovorio pred masama i stotinama tisuća ljudi, pred milijunima širom svijeta, je rekao: otvorite širom vrata srca Bogu, ne bojte se. Kako mi doprinosimo da ljudi otvore svoje srce Bogu? Danas nam govori Božja riječ o tome duhovnim i tjelesnim djelima milosrđa. Svojim djelima, svojim životom. Koja su, kaže Katekizam Katoličke crkve, duhovna djela milosrđa? Dvoumna savjetovati. Onoga znači koji je u sumnji posavjetovati. Neuka poučiti.
spasenju najprije, grešnika ukoriti, žalosna i nevoljna utješiti, uvredu oprostiti, nepravdu strpljivo podnositi, za žive i mrtve Bogu moliti. Tjelesna djela milosrđa, gladna nahraniti, žedna napojiti, siromaha odjenuti, putnika primiti, bolesnika i utamničenika pohoditi, zarobljenike i prognanike pomagati, mrtva pokopati. Ujutro kad sam bio u Rašteviću na svetoj misi, bila su isto ovako vrata otvorena, budući da je crkva na groblju, onda vidio sam jedan mladi čovjek, zaustavio je auto, iznio je cvijeće, ostavio nagrob i nestao. Nikakve koristi od takvih čina. Oni se svi svode na bijednu ljudsku bol, pažnju, i to je korak očajnika ukoliko Boga ne uvedemo u nečiji život. Čovjek može ostati samo uspomenama, to znači ništa. Ukoliko Bog ne prodre u njegovu sudbinu. Bog svemogući nudi čovjeku vječno sretni život. A mi svodimo svoje živote ili pokušavamo svesti, eliminirajući Boga iz svoga života, na taj pijetet, na polaganje vijenaca, na polaganje cvijeća i tako dalje. A Bog želi nam dati sve. Stoga danas je nama glavno pitanje: po čemu sam ja katolik, odnosno sol ili svjetlo? Isus kaže, ako sol ne soli, ničemu ne služi. Druge namirnice služe, ali sol ako ne daje slanost, ničemu ne služi, besmislena je. Pitamo se mi danas, jesam li ja sol, jesam li ja svjetlo, mogu li ja koga oduševiti za Boga? Mogu li ja čije srce osoliti za Boga? Kako smo rekli na početku, mi dolazimo u crkvu na svetu misu jer ne možemo bez Boga. Ne da bismo, kako nam bezbožni svijet nalaže, nešto izvukli od Boga. Mi nismo katolici i kršćani da bismo udobnije, ugodnije, blagoslovljenije u zemaljskom smislu živjeli nego drugi ljudi. Kako kaže sveti Augustin, kršćanin je onaj koji treba više trpjeti nego drugi čovjek, jer sudjeluje u spasenju svijeta. Sudjeluje u onome što se događa po krvi, po ljubavi, po suzama. Prema tome, mi bismo se trebali brinuti koliko je ljudi došlo do Boga, upoznalo Boga preko mene. A to se čini na sljedeći način: vlastitim primjerom, vlastitom vjernošću Bogu. To se čini navještajem Boga. Zašto se mi stidimo navijestiti svoju vjeru? Bilo kome, bilo kada i u bilo kojim okolnostima. Kako može se dogoditi, dođu mi gosti, a da ne dođem na nedjeljnu svetu misu, a upravo im trebamo zasvjedočiti? Navijestiti u svim okolnostima, bilo zgodno, bilo nezgodno, uvijek Boga. Dati vlastiti primjer života, moliti za obraćanje drugih ljudi i postiti pokoru, činiti za obraćanje drugih ljudi. To znači biti katolik. A ne znači biti katolik krstit se i pozdraviti se s Bogom. Ne znači biti katolik krizmati se, primiti poslanje i misiju da dovodim ljude do Boga, a tada upravo napustiti crkvu svečanom jednom ceremonijom. To nije katolik. Katolik nije onaj koji kaže kakve mi koristi, misleći na ovu zemaljsku, svodeći Isusovu žrtvu na zemaljske probitke. Pa nije valjda Isus umro da bismo mi imali bolji posao ili da bismo bili zdraviji nego drugi ljudi? Zar bi to bilo vrijedno smrti i dolaska živoga Boga? Nego je Bog umro da bi smo mi vječno bili sretni, da nas ne bi ugrožavale ni suze, ni krv, ni ne znam kakve nevolje ovoga svijeta, ali Bog nije predvidio stvoriti nebo na ovoj zemlji, blatnjavoj, nego u vječnosti za svakoga čovjeka. I to je poziv kršćanina, sudjelovati u toj divnoj misiji i u tom divnom procesu koji se ostvaruje na zemlji. Prema tome, ako završimo i rezimiramo, možemo biti ono za što nas Bog poziva, da svaki od nas bude svjedok. Najmanje dijete koje ima upotrebu razuma trebalo bi drugu djecu oduševljavati za Isusa, ili najstariji. I onaj koji je sa štakama, i onaj koji je na krevetu bolestan, i on može evangelizirati, prikazivajući svoju muku, svoju žrtvu, svoju patnju, svoju bol za obraćanje drugih ljudi. Isus kaže danas: tako neka svijetli vaša svjetlost pred ljudima, da vide vaša dobra djela i slave Oca vašega koji je na nebesima.
tako da vaš život zrači, da drugi požele biti katolici, da požele upoznati Boga. Koja je druga mogućnost? Da budemo sablazani. To znači da tjeramo ljude od Boga. Jednako se odnosi na svećenike i na vjernike. Mi živimo u vremenu velikih skandala, sablazna. Isus kaže, možemo obavljati posao anđela koji ljude prikupljaju do Boga i možemo obavljati posao đavla da tjeramo ljude od Boga. Za one koji tjeraju ljude od Boga, Isus kaže ove riječi: bolje mu je da se ni rodio nije, bio on svećenik, biskup, vjernik, bilo tko. Bolje mu je da mlinski kamen oko vrata stavi i da ga nema. Tako kaže Bog. Za onoga koji ljude svojim životom, svojim ponašanjem odgoni od Boga. I zaključimo, mi ne možemo napraviti divniju stvar za sebe i za druge od toga da ljude stalno približavamo Bogu svojim životom, primjerom, molitvom, pokorom i svojim navještajem istine evanđelja, istine o Bogu. Mi znamo nakon smrti da idemo na poseban sud, da po ispovjedi nama Bog oprašta sve vječne krivnje. Znači, po ispovjedi Bog nam otvara vrata neba. Ali svima nama ostaju vremenite kazne. Svi mi moramo iščistiti nakon ovoga života sve svoje nesavršenosti, oholosti, škrtosti, bludnosti, zavisti, proždrljivosti, srditosti, lijenosti, laži. Sve se mora iščistiti da bismo tako savršeni mogli ući kroz otvorena vrata neba. To su takozvane vremenite kazne. Svakom čovjeku. Sjetimo se onog primjera kada je Gospa rekla u Fatimi 1917. kada se ukazala, kad su je pitali za dvije djevojke koje su nedavno umrle. Gospa je za jednu rekla da je već u nebu, a za drugu je rekla da će ostati u čistilištu, u čišćenju do sudnjega dana i onda će ući u nebo. Mi svoje vremenite kazne najbolje možemo očistiti ako koju dušu dovedemo do Boga. Isus kaže za to: blago onima koji tako čine. Kaže, ljubav pokriva mnoštvo grijeha. 10 godina Bog će ti oprostiti u čistilištu, vremenite kaznu pokriti ako jednu dušu dovedeš do živoga Boga. To znači do spasenja. Ako jedno srce na koje Bog stalno kuca privoliš, otopliš, zagriješ da se otvori širom živome Bogu. Ljubav pokriva mnoštvo grijeha. Blago onome koji tako čini. Amen.